Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji, dobrodošli svi na ovaj YouTube kanal kojega su sponzori istraživači Biblije u Hrvatskoj. Evo, meni je zaista velika radost i zadovoljstvo u srcu u stvari da vam se mogu i ovom prilikom obratiti kao ukućanima vjere sa temom koja nosi naslov Božanska priroda. Ključni redak za ovaj naš govor nalazi se, evo ako me u vašoj Bibliji pratite, u drugoj Petrovoj poslanici, prvo poglavlje, znači otvorimo zajedno drugu Petrovu poslanicu, prvo poglavlje, reci 3 i 4, gdje čitamo. Božanstvena njegova sila darovala nam je sve što služi za život i pobožnost, po spoznaji onoga koji nas pozva svojom slavom i moći. Potom nam je dao dragocjena i najveća obećanja da po njima budete dionici božanske naravi, jer ste umaknuli pogubnoj požudi svijeta. Ova poruka apostola Petra, braćo i sestre, upućena onima koji su zadobili jednako dragocjenu vjeru sa nama, pravednošću Boga našega i spasitelja Isusa Krista, toliko je puna značenja za dijete Božje, učenika Isusa Krista, da je dobro za nas da se malo duže zadržimo na ovoj poruci. Zapravo, za prvih 15 redaka ove Petrove poslanice, moglo bi se reći da pokrivaju cjelokupnu božansku svrhu evanđeoske dispenzacije u odnosu na one koji su pozvani da se natječu za nagradu uzvišenog Božih poziva u Kristu Isusu prema poslanici Hebrejima 12.1 i Filipljanima 3.14. Proučavanje ovih prvih 15 redaka otkriva 8 točaka od posebnog interesa. Naime, postoji 8 bitnih kvaliteta koje treba razviti kako bi se osigurao uspjeh u postizanju božanske naravi ili božanske prirode. Pa evo onda, osvrnimo se u ovom govoru na tih 8 točaka od posebnog interesa, primjećujući njihovu sveobuhvatnost u odnosu na Božji plan. Prva zanimljivost je u vezi sa izjavom 4. retka, gdje smo čitali, kaže, jer ste umaknuli pogubnoj požudi svijeta. Ovo, braćo i sestre, otkriva prvi i važan zahtjev svih koji teže uzvišenom Božjem pozivu u Kristu Isusu i postizanju božanske naravi. Sve dok netko ne uvidi nepoželjnost sačuvanja općenito nezadovoljavajućih utjecaja koji nas okružuju i u nama, takav ne može napraviti nikakav napredak u svojoj želji da postane sličan Bogu i postigne božansku prirodu. Sve dok je osoba zadovoljna sadašnjim uvjetima i postignućima, izvan sebe i unutar sebe, ne može puno napredovati u znanju i karakteru bitnim za kršćanina. Da, ovo nije samo, da kažemo, pasivno priznanje nesavršenosti, sadašnjosti, već aktivna suradnja s Božjim planom i namjerom za ovo doba ukazuje ova izjava, jer ste umaknuli, vidite, to je aktivno, ne pasivno, umaknuli pogubnoj požudi svijeta. Znači, nije dovoljno da priznamo takvo stanje, nego da poduzmemo odgovarajuće mjere.
i da se što dalje udaljimo od nemoćnih i bijednih elemenata svijeta, kako to apostol Pavle opisuje u Galačanima 4. poglavlje 3. i 9. redak. Druga točka od posebnog interesa nalazi se u ovom istom 4. retku kojeg razmatramo. Naime, činjenica da nam je Bog dao, kako ovdje kaže, dragocjena i najveća obećanja kao sredstvo za vrlo određeni cilj, da bismo na taj način mogli znati njegovu dobru volju i postupati po njoj i imati punu sigurnost vjere da ćemo na kraju primiti najveličanstveniju moguću nagradu koju Bog može podariti i koju svatko može primiti. Božansku prirodu. Vidjet ćemo kako Božja obećanja djeluju prema ovom veličanstvenom cilju. Treća točka nalazi se u 5. i 10. retku ovdje u 1. poglavlju 2. Petrove poslanice. Znači, treća točka u 5. i 10. retku. Tu kaže, možemo to i pročitati najprije, on kaže, i zato iz sve snage poradite na tome da svoju vjeru dopunjavate krepošću, krepost spoznajom, i onda 10. redak. Zato, braćo, pobrinite se još više da utvrdite svoj poziv i izbor, jer čineći ovo nećete nikada pasti. Dakle, vidite, trebamo se neprestano i bez prestanka truditi, stjecati ono što je određeno. Nabrojane kvalitete ili svojstva uma i srca. Vjeru, krepost, znanje, samosladavanje, strpljivost, pobožnost, bratoljublje i ljubav općenito. Osim što ispunjavamo naše osnovne ljudske obveze i odgovornosti, ovo trebamo, braćo i sestre, učiniti našim svetim nastojanjem i brigom, kako ovdje smo čitali u 5. retku, kaže, iz sve snage. Poradite na tome iz sve snage. Četvrta točka nalazi se u 8. retku koji glasi: doista, ako je ovo u vama i ako se množi, neće vas ostaviti besposlene i bez ploda za spoznaju našega gospodina Isusa Krista. Neki su s dobrim razlogom govorili o tim bitnim osobinama koje je nabrojao sveti Petar kao o milostima Svetoga Duha. Nezamislivo je kako bi netko tko se u znatnoj mjeri razvio u tim milostima Kristu sličnog karaktera mogao biti neaktivan ili neplodan u spoznaji Isusa Krista. Ove milosti, braćo i sestre, nisu samo furnir koji često pokazuju svjetovni i nepreporođeni, već prava, stvarna stvar, svojstva koja su se tako istaknuto pokazivala tijekom Isusovog života i za koju svrhu trebamo biti marljivo angažirani, kao što ćemo vidjeti, ispiti i kušnje života često određuju jesu li ta svojstva stvarna ili samo furnir ili preslaka. Ako ih ne pokažemo, to jasno ukazuje na njihov nedostatak, sasvim logično. Ovo nas dovodi do 5. točke koja se nalazi u 9. retku. Naime, njihov nedostatak. Evo što sveti Petar u ovom 9. retku piše. Zaista, tko toga nema,
Slijep je i kratkovidan, zaboravio je očišćenje od svojih starih grijeha. Apostol kaže da su oni koji ne vide svaku važnost da postanu slični Kristu riječima i djelima, bez obzira što bi još mogli postići, on kaže da su takvi i kratkovidni na izvornom grčkom, jel? I slijepi. Previše vodeći računa o svojim sadašnjim materijalnim prednostima, jedne i druge vrste, a nedovoljno vodeći računa o ovom za njih najvažnijem zanimanju, pokazuju kratkovidnost. Njima, nažalost, jer su kratkovidni, sadašnja prednost vrijedi previše za postizanje uspjeha na božanski način. I tako otkrivaju sljepoću srodnu svijetu, jer su više manje sukladni tome. Na šestu točku nam je skrenuta pažnja u 10. i 11. retku i prethodno je sugerirana naime da će nam pokazivanje ovih svojstava u njihovom stvarnom, pravom smislu, a ne samo, rekli smo, kao furnir ili preslaka, osigurati da budemo uspješni u postizanju božanske prirode i mjesta u Kristovom kraljevstvu. Čitamo 11. redak, gdje stoji: tako će vam se obilno dopustiti ulaz u vječno kraljevstvo našega gospodina i spasitelja Isusa Krista. Sedma točka je naznačena u recima od 12. do 15. da je sveti Petar naime ovu poruku napisao kao stalni podsjetnik na ozbiljnost i važnost ove stvari kršćanskog razvoja, iako su to već znali i bili utvrđeni u sadašnjoj istini, i da bi se nakon njegovog odlaska iz ovog života to moglo nastaviti spominjati. Ovo je prešutni prijekor onima koji su stalno angažirani u potrazi za onim što pogrešno nazivaju novim svjetlom, ali se češće pokazuje da je tama, a ne svjetlost. Osma i posljednja točka je da se prema izvornom grčkom tekstu ne možemo previše zadržavati na ovoj temi razvijanja kršćanskog karaktera i tako postajanja sve više i više preslika dragog Božjeg sina. Drugim riječima, dakle, to je toliko važno da ne možemo to dovoljno naglasiti, to je smisao prema izvornom grčkom tekstu. A činjenica da smo u određenoj mjeri porasli u kršćanskom stasu nije opravdanje da prestanemo i dalje rasti. Jer sve, braćo i sestre, dok smo u tijelu, nikada se ne možemo nadati da ćemo postići apsolutno savršenstvo bića. Najbolje čemu se sada možemo nadati je savršenstvo uma i srca, namjere, želje i svrhe. Međutim, iz ovih i drugih tekstova Svetog pisma možemo vidjeti da Bog želi probati, prokušati našu sposobnost, našu spremnost za tako uzvišenu i slavnu nagradu i položaj kod njegovog dragog sina, tako što će učiniti da pokažemo ta svojstva pod pritiskom i kušnjom. Evo što čitamo u Evanđelju po Mateju, 5. poglavlje, 20. redak. Znači, Evanđelje po Mateju, 5. poglavlje, 20. redak. On kaže: jer vam kažem, ako vaša pravednost ne bude savršenija negoli pravednost pismoznanaca i farizeja,
nećete ući u nebesko kraljevstvo. Činjenica da se nikada ne možemo nadati da ćemo postići savršenstvo, biti sa ove strane zastora, trebala bi nas držati poniznima. Prirodno se postavlja pitanje što možemo znati o tako transcendentno velikoj i uzvišenoj prirodi kao što je božanska narav? O prirodi daleko iznad anđela, poglavarstava, moći, sila i gospodstava. Možemo biti sigurni, braćo i sestre, da će sve što možemo naučiti o tome biti toliki poticaj našoj vjeri i nadi da ćemo je konačno postići. Nadalje, što više možemo učiti o božanskoj prirodi u svakom njezinom aspektu, to će prisnije biti naše znanje o njemu, koga ćemo tako intimno poznavati, rekao je učitelj u svojoj molitvi zabilježenoj u Evanđelju po Ivanu, 17. poglavlje, 3. redak. Značilo bi vječni život. Iako svojim ograničenim umom ne možemo u potpunosti shvatiti ono što je beskonačno. U Bibliji, braćo i sestre, imamo znatne informacije koje se odnose na božansku prirodu. A neke od tih informacija sada u nastavku želimo istražiti. Prvo, božanska priroda, budući da je Božja priroda, je najviši oblik života koji se može zamisliti. Samo ga je Bog posjedovao izvorno, a od svog uskrsnuća posjedovao ga je naš Gospodin. A obećanje Božje riječi je da ćemo i mi, ako smo vjerni svom savezu žrtve, biti oni koji će također posjedovati taj oblik života. Psalam 55. stih spominje taj savez po žrtvi. Kako je Bog u Svetom pismu proglašen duhom, božanska narav ili priroda mora biti duhovnog ili eteričnog karaktera. Ništa materijalnog karaktera, dakle, ne bi nam moglo na odgovarajući način ukazati što je to točno. Prema Ivanu 4.24, jel Isus tamo kaže, Bog je duh. Mi ne znamo, braćo i sestre, točnu prirodu elektriciteta, na primjer, fizičke sile, a još manje bismo mogli znati točnu prirodu božanskog života. Iako smo naučili puno o elektricitetu i radi praktičnosti govorimo o tome kao da se sastoji od određenih elemenata zvanih elektroni, ipak postoji mnogo toga što je još uvijek, da kažem, mistificirajuće, tajnovito. Baš kao što je točna priroda samog života, još uvijek velika misterija. Ali neuspjeh u definiranju života ni na koji način ne ometa naše uspješno proučavanje karakteristika i aktivnosti živih bića, kako se one otkrivaju u elementarnoj botanici i zoologiji. Isto tako, iako ne možemo točno znati što je božanska priroda, možemo, ipak, uz jednu određenu korist, proučavati njezine karakteristike i aktivnosti, kako nam ih otkriva njegova riječ. Štoviše, nije bitno da sada znamo njegovu točnu prirodu. Ono što je sada potrebno znati je koje su njegove karakteristike, da bismo se što bolje prilagodili tome i kako se to, naravno, usklađivanje može najbolje postići. A Sveti Petar nam u našoj lekciji daje formulu za njegovo ostvarenje. Iako ne možemo znati što je zapravo božanski život, Sveti Pavao nas u 1. Korinčanima 13.12 uvjerava da ćemo, ako sada
očitujemo beskrajno svojstvo ljubavi, znati kao što smo poznati. I iako, on kaže tamo, sada vidimo nejasno, kaže, tada ćemo vidjeti licem u lice. Sigurno će nam to biti slava. Evo što sveti Ivan isto piše u 1. Ivanovoj 3. poglavlje, reci 1-3, znači prva poslanica Ivanova. 3. poglavlje, reci 1-3. Ljubljeni, vidite kakvu nam je ljubav dao Otac. Mi se zovemo djeca Božja i jesmo. Zato svijet ne poznaje nas jer ne poznaje njega. Ljubljeni, sad smo djeca Božja i još se ne pokaza što ćemo biti. Znamo kad se pokaže da ćemo mu biti slični jer ćemo ga vidjeti kao što jest. I svaki koji ima tu nadu u njega, čisti se kao i on što je čist. Ovdje nam sveti Ivan govori da nas svijet ne poznaje, jer nije poznavao njega. Na koji način ga svijet nije poznavao? I još ga ne poznaje, niti poznaje nas. Nisu ga poznavali kao sina Božjega. Svog Mesiju, poslanog od Boga da ih otkupi i izbavi od prokletstva, grijeha i smrti. A ne znaju ni da smo mi njegovi suradnici u obećanju danom Abrahamovom sjemenu. Ni židovski ni poganski svijet ne poznaju Isusa kao čovjeka Krista Isusa u smislu da je njegovo ljudsko savršenstvo nadoknada ili kompenzacija, kako god hoćete, savršenom čovjeku Adamu. A ne poznaju ga ni kao sada božanskog Krista. Nominalni kršćanski svijet Isusa smatra još uvijek čovjekom Kristom Isusom na nebu, dok je on sada taj proslavljeni duh koji je na nebu s desne strane Boga, odraz čije slave je doveo do toga da Savao iz Tarza oslijepi na putu za Damask kad je vidio odraz te slave. Bez obzira na to što je sveti Pavao napisao u 2. Korinčanima 3.17, piše Gospodin je taj duh. I u 1. Korinčanima 15.50 isto napisao da tijelo i krv ne mogu baštiniti kraljevstvo Božje, a sveti Petar je napisao u 1. Petrovoj 3.18 da je Isus pogubljen tijelom, ali oživljen kao duh i da je naš gospodin, to je zapisano u Luki 24.39, rekao, duh nema tijela i kostiju kako vidite da ja imam. Oni tvrde da je on isto biće od mesa i kostiju koje je bio pri svom prvom dolasku. Zapravo tvrde da je tada bio i ljudski i božanski i smatraju ga kao svog vlastitog oca i da je on uskrsnuo sebe od mrtvih i dao sebi božansku prirodu i svu vlast na nebu i na zemlji. Ja sam znao često puta reći sam sebi i kažem to i dan danas, nezamislivo je kako bilo koja inteligentna osoba može vjerovati u takav konglomerat proturječnosti i misliti da bi ovaj fizički organizam za koji sada poznajemo mogao biti prilagodljiv na i kao kod kuće u eteričnom carstvu poput neba. Što više, izjava sad koju smo ovdje čitali u 1. Ivanovoj 3.1-3, sveti Ivan što je napisao, kaže tu u retku 2, još se ne pokaza što ćemo biti. Ali znamo da ćemo, kad se pojavi, biti kao on, jer ćemo ga vidjeti kakav jest,
ova bi izjava, vjerujte, bila besmislena ako je on još uvijek u tijelu, za koje je rekao u Ivanu 6.51 da će ga dati za život svijeta. Zasigurno, da je on još uvijek čovjek, Krist Isus, na nebu, mi bismo onda znali što bismo bili kad budemo poput njega, kao što nam svjedoči Sveto pismo. Na jedan drugi način, svi oni poriču zamjensku žrtvu Isusa, pravednog za nepravednog, savršenog Isusa za savršenog Adama, koji je sagriješio i osudio sve. Prema Rimljanima 3.23, 5. poglavlje 12. 18. i 19. redak i 1. Petrova 3.18. U Evanđelju po Ivanu, u 5. poglavlju, molim vas da isto to otvorimo sad zajedno, znači Evanđelje po Ivanu, 5. poglavlje, u 26. i 27. retku zabilježeno je kako naš Gospodin kaže, znači Ivan 5, 26, 27. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi. On mu dade i vlast da drži sud, jer je Sin čovječi. Iz ove izjave zaključujemo da je božanski život urođen, samostalan, neovisan o bilo kojem vanjskom izvoru ili načinu preživljavanja. Također se kaže da je to besmrtan život, što znači da nije smrtan. Neotporan je na raspadanje, propadanje, kvarljivost, besmrtan, vječan. Besmrtnost je izvorna samo kod našeg nebeskog Oca. Bila je to Isusova nagrada u vrijeme njegovog uskrsnuća. I obećano je njegovim vjernim sljedbenicima. Prema 1. Timoteju 6. poglavlje 16. i 17. redak, 1. poglavlje 17. redak, 1. Korinčanima 15. poglavlje 53. i 54. redak, Otkrivenje 2. poglavlje 10. 26. i 27. redak, Hebrejima 12. 23. i 1. Timoteju 3. 15. Besmrtnost nije svojstvena čovječanstvu. Prema Svetom pismu, to je nada kršćana i uvjetna je, privremena. Sveti Pavao piše ovako u poslanici Rimljanima 2. poglavlje 7. redak, znači Rimljanima 2. poglavlje 7. redak, kaže: vječni život ima onima koji ustraju u dobrim djelima, te teže za slavom, čašću i neraspadljivošću ili besmrtnošću, to je isto. Još jedno obećanje vjernim sljedbenicima učitelja je da će sudjelovati u Kristovom uskrsnuću, koje je prikazano kao prvo uskrsnuće. Nad njima druga smrt neće imati nikakvu moć, nego će oni biti, piše u Otkrivenju 26, svećenici Boži i Kristovi i kraljevati s njim 1000 godina. Čovječanstvo općenito nema takvu nadu, što opet dokazuje da ljudski život nije besmrtan, jer je podložan prolasku i smrti, uništenju. Nakon što se ne pokori tom proroku kojeg je predskazao Mojsije. Kad si nađete vremena, pogledajte Djela apostolska 3. poglavlje, 19. do 23. redak i Otkrivenje 20. poglavlje, reci 12. do 15. Dakle, nigdje se u Svetom pismu ni ljudski, ni anđelski život se ne kaže za njih da su besmrtni ili otporni na smrt. Sveto pismo pokazuje da Bog posjeduje osobine beskrajne mudrosti, pravde, ljubavi i moći, a te iste osobine
posjeduje naš gospodin Isus Krist od njegovog uskrsnuća. Crkva će također, kao dionici Isusa u njegovom uskrsnuću, imati te iste osobine, budući da su one kvalitete božanskog života, svojstva božanskog života. Nakon uskrsnuća našeg gospodina, on je rekao prema Mateju 28.18, dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. To više nije bila delegirana vlast kao u prošlosti, već njegova vlastita koju će posjedovati u svu vječnost. S takvom izvanrednom veličinom da posjeduje svaku vlast, svu vlast, i s tako uzvišenim, visokim uzvišenjem da bude odmah do Oca s njegove desne strane, od sada pa nadalje, da izvršava pravdu i sud, ne treba se čuditi onda da mnogi imaju pogrešnu ideju da Isus je bio i jest sam svemogući Bog. Čini se gotovo izvan stvarnosti, braće i sestre, zaista, da će crkva izvađena iz ove pale ljudske obitelji biti sudionici u ovoj veličini. Ipak, takvo je nepogrešivo obećanje Božje riječi. Iz ovoga možemo vidjeti da je prvenstveno bitno da imamo ispravno razumijevanje karaktera i stava našeg nebeskog Oca i njegovog sada božanskog Sina. Veliki dio nepravde koja je počinjena u ime pravde, u ime Boga, u ime njegovog Sina, nastala je zbog nerazumijevanja i pogrešnog shvaćanja osobina koje su u osnovi njegov karakter svetosti i pravednosti. Mnogi su također, shvaćajući visoke standarde pravednosti i istine koje je uspostavio naš gospodin i učitelj, i osjećajući se neravnopravnim u postizanju tako visokih ideala, pali u shvaćanje da na kraju krajeva može, da to može biti samo stvar koncepta, a ne stvarnost. Živeći u svijetu više manje uniženih standarda pravednosti, u svijetu degenerirane stvarnosti, čini im se nezamislivim da bi se itko uopće mogao približiti tako visokoj razini morala i civilizacije. Taj je stav kod mnogih potaknuo misao da je sve samo stvar misli, mentalnog koncepta. Neki tvrde da su istraživači Biblije i tako smatraju čak i materijalno područje. Stoga za njih Bog nije osobnost, nije osoba. Sotona nije osoba, već samo apstraktna načela, načelo dobra i zla. Ali takva slijepa sila teško da bi mogla upravljati tako golemim i raznolikim svemirom kao što otkrivaju naši najnoviji teleskopi da jeste. Niti bi takva slijepa, neinteligentna sila mogla biti sposobna stvoriti različite i raznolike oblike života koje poznajemo. Zasigurno, dragi prijatelji, stvoritelj svega toga mora biti superiorniji od stvorenoga. Naš gospodin, izvor našeg svjetla i istine, imao je veliku moć i slavu prije nego što je svijet postojao i upravo je tu slavu želio u svojoj molitvi zabilježenoj u 17. poglavlju Evanđelja po Ivanu da mu se vrati za njegovu vjernost čak do smrti na križu. Ali ta je veličina i slava bila delegiranog karaktera. Uvijek je činio stvari koje su bile ugodne nebeskom Ocu, koje su iskazivale čast nebeskom Ocu. Kada je bio ovdje na zemlji kao čovjek, Krist Isus, posjedovao je moći kroz Božji sveti duh, iznad ljudske, naravno. Drugi, prije njegovog dolaska i poslije,
imali su slične delegirane ovlasti s visine. Ali od svog uskrsnuća on posjeduje svu vlast, čitali smo. Ne u delegiranom smislu, već kao njegovu vlastitu. Znači, sestre, takva ogromna moć koju on posjeduje ili koju posjeduje bilo koje biće, podrazumijeva Božje bezuvjetno povjerenje u osobni integritet i odgovornost onoga kome je to dano. Iz ovoga, vidite, možemo lako razumjeti zašto se primjenjuju ključni ispiti i kako oni određuju prikladnost i kondiciju. Samo oni koji mogu ostvariti tu potpunu vjeru i povjerenje u Boga, čak i kada mu, da kažemo, ne mogu ući u trag, mogu očekivati punu obećanu nagradu. I samo onima koji pokažu svoju vjernost pod pritiskom nepovoljnih okolnosti, mogu se povjeriti tako velike počasti i tako velika moć da mogu izvršiti napisane presude i ponovno stvoriti mrtve i umiruće. Samo je božanska moć, braćo i sestre, mogla postići tako veliku stvar kao što je ova. I to samo jednom prije, u uskrsnuću našeg gospodina Isusa. Ali sada Isus posjeduje tu moć i njegova crkva treba je posjedovati s njim. Ne samo za vrijeme trajanja njegovog dolazećeg kraljevstva na zemlji, već za cijelu vječnost. Gotovo je, vjerujte, naprosto van naše mogućnosti shvaćanja tako nešto, a još manje u svojoj stvarnosti. Ali ipak, braćo i sestre, ovo je naše nasljeđe. I to nam je zajamčio sam svemogući Bog. Stoga sigurno možemo pjevati našu poznatu himnu iz naše pjesmarice Himne svanuća pod rednim brojem 174. Ja ću samo citirati jednu strofu. Moja vjera gleda u tebe, ti jagnje s Kalvarije, spasitelju božanski. Sada me usliši dok se molim, skini svu moju krivnju, o dopusti mi da od ovog dana budem potpuno tvoj. Braćo i sestre, dva su velika čimbenika koja ulaze u razmatranje ove naše teme sa stajališta njezina postizanja, a koja ne možemo previdjeti, a oni su Božji udio i naš udio. Možemo biti savršeno uvjereni da će Bog učiniti svoj dio. Čak i više nego što možemo misliti ili tražiti. Ali pitanje postignuća ostaje na svakome od nas kako bismo ispunili svoj dio obaveze. U tom pogledu možemo puno pomoći jedni drugima. Evo iz tog razloga, između ostalog, ja i snimam ove govore, jer ja želim pomoći vama, ne samo sebi. Ali nakon svega rečenog i učinjenog, svatko od nas, i vi i ja, svatko mora osigurati svoj vlastiti poziv i izbor. Bez obzira na to koliko je dobar učitelj ili koliko je poučavanje djelotvorno, učenik, đak, treba prionuti na tu mudrost i pravilno primijeniti tu mudrost. Inače je učenje, obrazovanje, obuka bilo uzaludno. I to nije ništa manje istinito u kršćanskom načinu života. U našoj lekciji, braćo i sestre, Sveti Petar nam govori kako se može postići ovaj tako veliki život i nagrada. I iako je ispravno razmišljanje bitno, ono samo neće osigurati uspjeh.
Jer, gledajte što Sveti Petar piše, možemo opet otvoriti taj dio, znači druga Petrova, prvo poglavlje, znači druga Petrova poslanica, prvo poglavlje, 10. i 11. redak čitamo. Kaže, zato, braćo, pobrinite se još više da utvrdite svoj poziv i izbor, jer čineći ovo nećete nikada pasti. Tako će vam se obilno dopustiti ulaz u vječno kraljevstvo našega gospodina i spasitelja Isusa Krista. U tu svrhu dato nam je svako sredstvo milosti, braćo i sestre. Na svakom je od nas da koristimo ta sredstva milosti. Naš gospodin nam je u tom pogledu dao značajan primjer. Jer ne samo da je u svakoj prikladnoj prilici nastojao naučiti volju i namjeru svog nebeskog oca, nego je iskoristio sve svoje vrijeme i snagu u izvršavanje te volje i namjere. Dao nam je primjer izbjegavanja svih drugih tema osim ovog evanđelja o kraljevstvu. Izvršenje toga ga je koštalo svega, to je istina. Čak i okrutne smrti na križu. Ako ga nakon toga upoznamo i moć njegovog uskrsnuća i zajedništvo u njegovim patnjama sukladno njegovoj smrti, kako piše Sveti Pavao u Filipljanima 3.10, to i za nas naravno znači gubitak svega, onda se radujmo. Učiteljevo obećanje zajamčeno nam je u blaženstvima iz Mateja 5. poglavlje, da će prema količini pretrpljene patnje radi njegovog imena, radi pravednosti, biti nagrada. Matej 5.10-12. Apostol Pavao nas uvjerava u 1. Korinčanima 15. poglavlje, 41. i 42. redak, da će iako svi mogu dobiti istu vrstu života, postojati različiti stupnjevi časti, slave i položaja u kraljevstvu. Sveti Petar nam nadalje govori da su ta dragocjena i najveća obećanja Božje riječi, sredstvo ili poticaj za gajenje milosti Duha Svetoga, čije gajenje i pokazivanje jamče da ne može biti neuspjeha, nego, što smo ovdje čitali, će nam se obilno dozvoliti ulazak u, dopustiti ulazak u kraljevstvo. U svjetlu izjave Svetog Petra, braćo i sestre, ispitajmo onda neka od ovih vrlo velikih i dragocjenih Božjih obećanja. Pod pretpostavkom da smo pobjegli od pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude i da smo poduzeli preliminarne korake posvećenja i sada smo posvećeni ili odvojeni za Božju službu, prvo od ovih dragocjenih obećanja je obećanje našeg prihvaćanja u ljubljenome, našem gospodinu i spasitelju Isusu Kristu. Obećanje odnosa kao sinova, ne ljudskih sinova, dakako, već duhovnih sinova, začetih od Božjeg svetog duha za božansku prirodu. Nije li činjenica da je većina naših nevolja, poteškoća i zaplitanja na liniji našeg tijela, našeg sadašnjeg nesavršenog zemaljskog stanja, iako bismo bili savršeni poput Isusa, i dalje bismo bili iskušavani i testirani, a to bi donijelo patnju i progonstvo radi njegovog imena. Ipak, poput Isusa, osjećali bismo se bolje pripremljenima nositi se sa svakom situacijom, baš kao što je i on bio u stanju učiniti. Ali u našem nesavršenom stanju skloni smo se osjećati tako nemoćnima.
neravnopravnima s onim što bismo obično smatrali s prirodnog stajališta teškim, gotovo nemogućim zadatkom, zadaćom da postanemo poput našeg gospodina i glave Krista Isusa. Ali upravo tada, u tom trenutku, Božja obećanja, braćo i sestre, igraju tako važnu ulogu u našim životima da možemo doći do prijestolja milosti i pronaći sredstva milosti u svakom trenutku naše potrebe. To piše u Hebrejima 4.16. Ponekada ne shvaćamo u potpunosti ovaj duhovni odnos prema Bogu i jednih prema drugima, i prosuđujemo jedni druge sa stajališta tijela umjesto kao novih stvorenja u Kristu Isusu, prema 2. Korinčanima 5.17 i Galačanima 6.15. Uvijek smo skloni zaboraviti da nismo u tijelu, nego u duhu, ako je tako da duh Boži prebiva u nama, Rimljanima 8.9. Neki bi bili skloni reći: da, znam da smo u duhu, ali mi smo još uvijek ovdje na ovoj nesavršenoj razini postojanja i moramo živjeti u skladu s tim. Iako smo posvećeni Bogu, njegovoj službi i duhovnim interesima, ipak moramo utrošiti dosta vremena i snage kako bismo osigurali životne potrepštine sebi i svojim obiteljima. Da, to je istina. I Bog je svjestan te činjenice, te sugerira da se stoga pravilno opskrbimo, ali upravo tu bi naša odgovornost, naš život po tijelu trebala prestati. Ali čak i pri pravljenju potrebnih priprema, kako je sugerirao sveti Pavao u 1. Timoteju 5.8, to treba činiti u istom duhu i sa istom savjesnošću svih misli i dijela kršćanina, da se traži slava Božja, a ne naša, prema 2. Korinčanima 8.21 i Rimljanima 12.17. Kada sveti Pavao u Rimljanima 13.14 piše da se ne trebamo brinuti za tijelo, on dalje kaže da ispunimo njegove požude. Riječ požude u ovom tekstu znači neumjerene želje ili čežnje za nečim zabranjenim i ne odnosi se na normalne, razumne zahtjeve tijela, kao što jasno pokazuju brojni reci, kao recimo Efežanima 5.29. Osim ovih normalnih nužnih zahtjeva, sve naše misli, braćo i sestre, naši ciljevi, naše ambicije, naše razmišljanje jednih o drugima u Kristovom tijelu trebale bi biti u ravnini duha, a ne prema tijelu i njegovim interesima. Sljedeće dragocjeno obećanje od važnosti za nas u svijetu razdiranom mržnjom i svađama i sukobima jest Božja spremnost i sposobnost da nam dade milost za pomoć u našem vremenu potrebe. Iz biblijskog svjedočanstva čini se da će svi koji su pod kontrolom Božjeg svetog duha, koji je u sukobu s duhom svijeta, biti pogrešno shvaćeni, prokazani, progonjeni. Pavao ovako piše u 2. Timoteju 3.12, znači druga poslanica Timoteju, 3. poglavlje 12. reda, kaže: a i svi koji hoće pobožno živjeti u Isusu Kristu trpjet će progonstvo. Je li to zbog toga što se petljamo u stvar drugih ljudi, pa onda izazivamo tu mržnju i progonstvo? Ne. Jer ako nas vodi Boži sveti duh, onda ćemo znati iz njegove riječi da je takva praksa osuđena, da to ne bi trebali raditi. Razlog zbog kojeg se na nas gleda sa sumnjom, odbija nas se,
i osuđuje nas se je taj što smo predani tako visokom etičkom kodeksu, standardu božanske pravednosti, da to naprosto prirodno osuđuje njihove načine postupanja i postupke. Oni uvijek nastoje spustiti kršćanina na njihova mjerila pravednosti. Da koriste svoje posvećeno vrijeme i snagu za druge stvari, a ne na dobru vijest o velikoj radosti koja će biti za sve ljude prema Luki 20. Znate, najlakše je zaplesti se u zavodljive sugestije svijeta, da, pogotovo sad u ovim vremenima, da srdačno surađujemo sa njima u rušenju zala koja postoje u svijetu i propalih planova i projekata za novi i bolji svjetski poredak. Iako možemo, braće i sestre, suosjećati sa svakim trudom i nastojanjem u tim pravcima, znamo da Bog ima druge planove i da svako od njegove djece mora uskladiti svoje živote i interese sa tim božanskim programom. Ako drugi žele podijeliti lojalnosti i interese i uložiti svoje vrijeme i snagu u društvene reforme, neka dočine, to je njihova odgovornost. Ali što se nas tiče, onih koji istinski žele slijediti učitelja kamo god nas on vodi, braćo i sestre, recimo sa Jošuom, prema Jošuji 24.15, što se tiče mene i mog doma, služit ćemo Gospodinu i samo njemu. Treće obećanje koje treba napomenuti je ispravna i disciplinska poduka, obuka. Da ako nemamo te zastoje, kazne i tako dalje, možemo odbaciti svoju odanost i poslušnost kao duhom začeti sinovi, prema Hebrejima 12. poglavlje 6. do 13. redak. Jesu li svetog Pavla iskustva odbijanja, premlačivanja i bičevanja, slabljenja vida i tako dalje, obeshrabrila ili odvratila da sve svoje vrijeme i snagu uloži u božansku službu? Ne, sigurno ne. Ta su ga iskustva učinila poniznim i učinila odrješitijim i odlučnijim nego ikad da uđe u Kristove patnje, kako bi također mogao postići uskrsnuće od mrtvih, prema Filipljanima 3:7-11. Sveti Pavao, pišući svecima u Kristu Isusu u Filipima, Filipljanima 4:19, obavještava ih, kaže da će moj Bog ispuniti sve vaše potrebe prema svome bogatstvu u slavi u Kristu Isusu. I naš Gospodin Isus je također rekao, evo ako otvorimo zajedno taj tekst, Matej 6. poglavlje, 33. redak. Znači, Evanđelje po Mateju 6. poglavlje, 33. redak. Tražite najprije Božje kraljevstvo i njegovu pravdu i sve će vam se to, misli se na materijalne stvari, dodati. Znači li to da možda nikada nećemo patiti ni materijalno ni fizički? Ne. Povijest evanđelskog doba je povijest patnje u tom pogledu za Boži narod. I sveti Pavao isto pripovijeda u 2. Korinčanima 11. poglavlje, reci 23-28, kako je on patio u oba aspekta, i fizički i materijalno. Jel? Ali, zar prorok Izaija, ovako, ako otvorimo Izaija 33.16, zar on ne piše ovako, Izaija 33.16, kaže: taj će stanovati na visinama, gradovi su na stijenama njegovo utočište, njegov kruh ne ponestaje, njegova voda neće nikada presušiti.
I zar psalmista, isto ne govori u psalmu 91. 3. 5. 6. stih, kaže tamo da ćete izbaviti iz zamke ptičara i od pošasti zlobne, da se nećeš bojati noćnog užasa, niti strijele koja leti danju, niti kuge koja hoda u tami, niti propasti koja pustoši u podne? Da, sve je to istina, braćo i sestre. Ali, primjenjujući ovaj tekst Svetog pisma na sebe, imajmo na umu da se mi kao nova stvorenja u Kristu više ne ubrajamo u ljudski rod. Pa čak i dok je stavljao testove vjere i vjernosti na svoj stari narod, Izrael, on može vidjeti, svemogući, u svojoj beskrajnoj mudrosti, da lišavanje ovih potreba na neko vrijeme može rezultirati našom duhovnom dobiti i njegovom vlastitom hvalom i slavom, podešavajući nas tako i pripremajući nas za tako uzvišeni položaj u budućnosti. Također, postoje i druge pošasti koje nisu manje stvarne i moćne od fizičkih, kao što su razni izmi, vjeroispovijesti, tradicije, praznovjerja i teorije ljudi koje su mnoge, nažalost, prevarile i zaslijepile s obzirom na stvarnost Božjih obećanja. Bog je jednako spreman i sposoban zadovoljiti sve naše potrebe sada, i materijalne i duhovne, kao što je to bilo u prošlosti, kada je zadovoljio potrebe svog proroka Ilije kod potoka Kerita, šaljući gavrane da ga tamo hrane, i opet kada je pobjegao od kraljice Izabele. Ali, ako bismo trebali patiti zbog nedostataka tih potreba ovog fizičkog ljudskog života, mogli bismo znati da on očito ima neku važnu lekciju koju moramo naučiti. A na nama je da naučimo vjerovati mu, čak i, rekli smo, onda kada mu ne možemo ući u trag, baš kao i njegov sluga, prorok Job. Za njegovu vjernost u tim stvarno teškim okolnostima, Bog ga je bogato nagradio. A još uvijek postoji najbogatija nagrada koja je sačuvana za budućnost. Savršenstvo bivanja sa slavom i čašću. Prema Hebrejima 11. poglavlje 13. i reci 38. do 40. U ovom dobu milosti i upravljanja ili vođenja duhom, obećanje Božjem narodu je duhovnog karaktera, braćo i sestre. I trebali bi se rado odreći normalnih, prirodnih, zemaljskih stvari, pa čak i budućih nada obnove u ljudsko savršenstvo i zemaljsku slavu, kako bi bili u poziciji da ispravno cijenimo i primamo mir i radost Gospodinovu. Pomirujući se sa Bogom, dragocjenom krvlju njegovog jedinorođenog sina, možemo imati počinak i mir uma i srca koje drugi, koji nisu pobjegli od pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude, niti su iskoristili pripreme napravljene za njih, oni to ne mogu realizirati. Samo kada smo se bezrezervno predali Gospodinu i vršenju njegove volje, možemo, braćo i sestre, imati pravi mir i radost Gospodinovu. Mir i radost koji ovise o vanjskim okolnostima, koje ovise o prolaznim stvarima sadašnjosti, nisu od jednog trajnog karaktera i prije ili kasnije će propasti. Ako ne budemo imali bogatu mjeru ovog mira i radosti Gospodinove, braćo i sestre, nećemo moći izdržati u ovom velikom vremenu nevolje koja treba da isproba dijelo svakog čovjeka kakve je vrste, prema 1. Korinčanima 3.13, Rimljanima 5.1.11 i Filipljanima 4.6.7.
konačno imamo obećanje da ćemo, ako budemo vjerni do smrti, primiti krunu života, vidjeti ga kakav jest, gospodina slave, dijeleći je s njim kao njegovi su nasljednici, ne samo tijekom 1000 godina njegove vladavine na zemlji, nego zauvijek. Kakav poticaj za vjernost i podnošenje poteškoća kao dobri vojnici Isusa Krista. Ne možemo se, braćo i sestre, zalagati za bolji cilj. I nikakva količina patnje zbog njegovog imena ne bi nas trebala spriječiti da pokažemo puninu naše vjere i ljubavi tako što ćemo se preobraziti u njegov lik. Bog je obećao da će opskrbiti sve naše potrebe. Bojnu opremu, oklop i pribor su svi tu da ih obučemo i koristimo. Stoga, braćo i sestre, opašimo bokove svoga uma i budimo odlučni da ćemo se od sada boriti za gospodina i samo za njega, naprežući se sve dok ne postignemo naš cilj, dok ne izvojujemo našu pobjedu i dobijemo vijenac slave. Neka ova vrlo velika i dragocjena obećanja ožive naše misli, osnaže naša tijela i razviju naša bića u njegovu veličanstvenu sliku kako bismo mogli primiti krunu života, božansku prirodu. Amen.